samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astroanaliza za 29. novembar 2022. Astrolog Jovana Milekić. Mjesec tokom dana pred nama nastavlja kretanje znakom vodolije uz niz aspekata koji obećavaju izuzetno ispunjen i dinamičan dan. Očekivanje i rasporede ostavimo po strani i fokusirajmo se na brze i jasne reakcije. Preokreti promjene u letu, potreba da se izađe iz svakodnevne rutine obilježava ovaj dan i mjesec tranzita znakom vodolije. Bunt, štrajk, namjera da se obesmisle sa pravila i moranja su sastavni dio današnjeg dana. Padovi informacijonih sistema raznih institucija, zastoj, Omjeranje planova su ono što kvadrat mjeseca u vodoliji sa retrogradnim uranom iz Bika donosi. Problemi sa online platformama za plaćanje i slično su također odlika navedenog aspekta. Do nas mogu stići informacije koje nam doslovice okreću svijet na glavačke. Umjetno življenje nalaže udruženu reakciju i prispetivanje činjenica prije nego što se digne frka. Nakon kvadrata sa retrogradnim uranom mjesec u Vodoli ide ka Saturnu i ka Trigonu sa retrogradnim Marsom iz Blizanaca koji je u egzaktnom trigonu sa Saturnom iz Vodolije. Iako mjesec do Saturna donosi blokadu i udar u teške okolnosti za djelovanje, trigon retrogradnog Marsa iz Blizanaca sa Saturnom u Vodoliji donosi šansu da se neke neuspjele ili nerealizovane akcije sada dovedu do uspješnog završetka. Što veći problem, to veća šansa da baš sada isti prestane da postoji. Retrogradni Mars i Saturn ovim trigonom donosi šansu za ponavljanje akcije i dugoročno dobre rezultate. Saturn predstavlja sve što je čvrsta forma, nasljeđe, model ponašanja preuzet od predaka. Mars predstavlja svaki vid borbe, akcije, sukoba, tenzija. Retrogradan pa još u blizancima otvara mogućnost ponovnih razgovora sa starijim osobama od autoriteta i postizanje dogovora. Povoljan odnos trigon retrogradnog Marsa u blizancima sa Saturnom iz Vodolije donosi stabilnost na du duže staze i poslovno-financijsku materializaciju planova. Sve što se činilo nemogućim i od čega su dignute ruke, sada može biti dosegnuto hrabrima i spretnima da ukradu trenutak univerzum otvara životne puteve. Opasnost u saobraćaju je izražena kao malo kada. Mjesec u vodoliji u kvadratu sa retrogradnim uranom u biku uz Merkura u strijelcu u opoziciji sa retrogradnim Marsom, donosi probleme na većim saobraćajnicama i autoputevima. Brzina i nepažnja ozbiljan danak uzimaju. Mjesec gradi i sekstil sa Merkurom i Venerom u strijelcu, dok ovi imaju opoziciju sa Marsom i sekstil sa Saturnom iz Vodolije. Ljubomore i posesivnost daju mogućnost prekida odnose i sva. Nije trenutak za podsjećanja i prebacivanja jer vode direktno u problem. Iznenadni susreti, pozivi, poruke i ponovno smo tamo odakle dušom nismo ni odlazili. Sretno, astrolog Jovana Milekić, treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.